smo ovdje kako bi potaknuli vlasnike da razmisle o prekomjernoj tjelesnoj težini kod svojih kućnih ljubimaca, pretežito pasa i mačaka koje najčešće susrećemo u našoj veterinarskoj ambulanti. Predstavit ću vam psa Beku. Beka je naš dugogodišnji pacijent, ima 7 godina i ima 45 kila. Beka je inače sasvim zdrav pas, no vrlo često pacijenti koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu opterećeni su i drugim bolestima sustava za kretanje i prekomjerna tjelesna težina u tome nikako ne pomaže. Beku ćemo pratiti kroz narednih nekoliko tjedana, odnosno narednih nekoliko mjeseci u smanjenju njezine tjelesne težine kroz graf praćenja tjelesne težine, gdje na početku označena njezina trenutna tjelesna težina, kroz gubitak od 5-8% po mjesecu pokušat ćemo smanjiti njezinu tjelesnu težinu na idealnu koja bi bila 35 kg. Uz program prehrane uvest ćemo i povećanje tjelesne aktivnosti kroz fizikalnu terapiju, odnosno hidroterapiju, gdje će Beka 2 puta tjedno dolaziti na hidroterapiju koja bi pomogla povećanju njezine tjelesne aktivnosti.